torta sa kokosom sastoj cikora, 6 belanaca 180 g šećera 3 kašike ulja 100 g kokosa 3 kašike brašna 1 kesica praška za pecivo fili 1. 6 žumanaca 120 g šećera 250 g maslaca 80 g mlečne čokolade fil 2 100 g belog krem šlaga 100 g šlag pene 200 ml gaziranog soka ukus pomoranđe 2 čaše po 180 g kisele pavlake 200 g kokosa i još, kokos za posipanje torte priprema kora. Rernu uključiti da se zagreje na 160 stepeni. Belanca staviti u vanglicu, uz postepeno dodavanje šećera, čvrsto umutiti. Dodati ulje, mikserom, sjediniti. Ubaciti mešavinu brašna i peciva. Špatulom sjediniti sastojke. Na kraju dodati kokos, koji, također, Špatulom treba umešati u testo. Uzeti pleh vel 30x25 cm. Dno pleha obložiti pek papirom, a stranice premazati maslacem. U pripremljeni pleh sipati testo, ravnomerno ga rasporediti i staviti da se peče. Kada testo, blago, porumeni izvaditi pleh iz revne i ostaviti da se korica prohladi. Fil 1. Žumanca staviti u dublju posudu i uz postepeno dodavanje šećera penasto umutiti. Mutiti dok se žumanca ne pretvore kao krem. Zatim posudu staviti na vodenu paru i skuvati krem. Skuvani krem prekriti providnom folijom i ostaviti da se ohladi. Mlečnu čokoladu rastopiti na pari i ohladiti je. Maslac penasto umutiti. U hladan krem dodati, prvo, rastopljenu i ohlađenu čokoladu, pa mikserom sjediniti. Maslac dodavati iz 2 minus 3 puta, neprestano muteći, dok se ne dobije gladak krem. Koricu, pažljivo, dugačkim nožem odvojiti od pek papira i prebaciti je na tacnu za tortu. Preko korice naneti čokoladni fil i ravnomerno ga rasporediti, po celoj kori. Fil 2. Krem šlag i šlag penu. Dobro, umutiti sa gaziranim sokom od pomoranče. U umućeni šlag dodati kiselu pavlaku i dobro sjediniti. Na kraju ubaciti kokos i špatulom ga sjediniti sa ostalim sastojcima. Beli krem naneti preko čokoladnog. Sa belim kremom premazati celu tortu i obilno je posuti kokosom tortu ostaviti preko noći u frižideru. Narednog dana je izvaditi, iseći i poslužiti. Uživajte u ukusu. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.